Hvaljeni su si, Marija, poštovani gledatelji Laudato Televizije. Dobrodošli u još jednu emisiju Razlog nade. Pred nama je Evanđelje, 19. nedjelje kroz godinu. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, židovi mrmljahu protiv Isusa, što je rekao, ja sam kruh koji je sišao s neba. Govorahu, nije li to Isus, sin Josipov? Ne poznajemo li mu oca i majku? Kako sada govori, sišao sam s neba? Isus im odvrati, ne mrmljajte među sobom. Nitko ne može doći k meni ako ga ne povuče otac koji me posla. I ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Pisano je u prorocima, svi će biti učenici Božiji. Tko god čuje od oca i pouči se, dolazi k meni. Ne da bi tko vidio oca, do onaj koji je kod Boga, on je vidio oca. Zaista, zaista kažem vam, tko vjeruje, ima život vječni. Ja sam kruh života očevi vaši jedoše u pustinji manu i pomriješe. Ovo je kruh koji silazi s neba, da tko od njega jede ne umre. Ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovoga kruha, živjet će u vijeke. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. Dragi zaljubljenici, u riječ Božju, iz nedjelje, u nedjelje ovih nekoliko nedjelja, već jesmo i dalje ćemo prebirati kroz raspravu. Raspravu koja polako postaje svežešća, kulminira. Sjetimo se, nakon čudesnog umnoženja, odmah su Isusa krivo shvatili. Dakle, nije da su ga dobro shvatili, pa je to razumijevanje otišlo u krivu. Krivo su ga shvatili, Isus se povlači, ali oni i dalje za njim. Prepoznajemo sebe, vjerujem, ne odustajemo. Onako malo grubo rečeno, mi kad zapilimo, mi ni Boga ne puštamo na miru. I nikako da prihvatimo ono što nam Bog ima i želi i hoće reći i govori i daje. Ne, mi poput razmaženog djeteta hoćemo svoje. Hoćemo ono što želimo, hoćemo ono što mislimo da želimo ili mislimo da nam treba. I spremni smo i to, nažalost, i činimo, raspravljamo i svađamo se i sa samim Bogom. Mrmljamo, da. I to Isus prepoznaje i predbacuje nam. Ne mrmljajte. Zašto mrmljam na Boga? Zašto je u meni takav jedan Nemir, nezadovoljstvo s onim što mi Bog govori. Zašto nam je tako teško prihvatiti Božji put, Božju istinu? Zašto je tako teško židovima shvatiti i prihvatiti da je Isus kruh koji je s neba sišao? Pa znamo ga. Znamo ga tko je, odakle, čiji je, kako Saton sišao s neba. Razumijemo mi te židove i smo mi ti židovi. Nas Bog ne razumije. Nas Bog ne čuje. Pa onda krećemo i dalje. Bogu do nas nije stalo. Bog za nas ne mari. I mogli bismo danima ponavljati i citirati te naše jadikovke. Rekao bi pjesnik svakidašnje jadikovke. Na Boga, na svijet, na ljude oko sebe, Naravno, ne, ne na sebe. Mi smo u pravu. Bog nije u pravu. I valja Boga obratiti. Čujemo kako to čudno zvuči. Ali to pokušavamo. To se trudimo. To činimo u našim molitvama, u našim razgovorima s njim. Mi njega vodimo na svoj mlin, na svoju vodu. Iako se Isus povukao od nas u osamu, jer ga želimo za svoje potrebe. Idemo i dalje za njim. Tražimo ga jer smo svjesni da, da bez njega smo izgubljeni. Osjećamo da je on ključ, ali želimo da bude ključ naših potreba. A on govori o kruhu koji silazi s neba. O jednom kruhu koji neće hraniti ovaj naš zemaljski život, nego će hraniti čitav naš život židovi su poznavali kruh s neba taj kruh s neba bila je biblija i bile su ploče zakona i teško im je bilo odustati od toga i prihvatiti nešto drugo zato što su očekivali i osjećali da isus od njih traži da odustane od toga a isus to uopće ne traži i bila bi ludost da isus traži od nas da odustanemo od božje riječi da odustanemo od božjeg zakona ali želi da prihvatimo njegov život u kruhu koji silazi s neba. I jasno će nam reći i govoriti, onaj blago je taj kruh ima život vječni. Je li to ono što trebamo? Je li to ono što tražimo? Život u punini. Isuse, daj ti meni sad. Lako ćemo mi za vječni život. Još je to daleko. Nemojmo preskakati. Hajmo riješiti moje današnje probleme. Hajmo riješiti ovaj dan. Uostalom, ostalom, Isusa, zar nisi rekao dosta svakom danu njegovih briga? Eto mojih briga danas. Vječnost će tek doći. Kako volimo igrati se s Božjom riječju? Kako volimo sve izvrtati? Kako volimo sve tumačiti onako kako nama treba? Još uvijek ne dolazimo do tog kruha. Iako ćemo biti dio mili, desetine i desetine milijuna katolika, hodočasnika koji svake godine kreću na put. I to ne u neko obližnje svetište, nego doista dajemo se na put, čak i višednevno hodočašće. Ali opet je pitanje s kojim ciljem, zašto? I što u tim svetištima molimo i tražimo? A Isus će reći, tražite najprije Kraljevstvo i pravednost njegovu, ostalo će vam se nadodati, ne Isuse, dajte meni ostalo, kraljevstvo ćemo poslije. Mi želimo zapravo Kraljevstvo Božje staviti po točku razno, po točku ostalo. Nije nam najvažnije. I otići ćemo u razna svetišta, krenuti na put, odvojiti vrijeme pa i materijalna sredstva koja su potrebna za taj put da bismo tražili rješenja samo počesto naših zemaljskih problema. Ponekad je to zdravlje, ponekad su to naši odnosi, ponekad su to neki materijalni problemi, tražit ćemo posao, moliti muža, ženu, zaručnika, moliti za djecu. Sve to stoji, sve to jesu naše potrebe, ali gdje je u svemu tome Božje kraljestvo? Gdje je u svemu tome vječni život? Tražimo li vječni život? Jesmo li svjesni da se u svakoj svetoj pričesti hranimo vječnim životom? Da vječni život ulazi u naš život? Da je vječni život ono što nas hrani u svakoj svetoj pričesti? I iako je vrijedno i potrebno krenuti na hodočašća koje smo prije spomenuli, potrebno je čovjeku da se odvoji od svoje svakodnevice, mi bismo rekli da se makne. Jednostavno nam treba, tako smo bića, da se maknemo od svoje svakodnevice i lakše se tada posvetimo onom što nam Bog govori. Lakše čujemo, bolje osluškujemo. Iako je veliki broj, po nekim statistikama, 45 milijuna hodočasnika svake godine, ipak je to manjina. Ali svaki naš odlazak i naša priprava na svetu misu može biti i treba biti hodočašće ako idem prema onome tko je izvor moga života ako idem prema onome i u susret s onim koji želi nahraniti moj život koji mi želi dati kruh vječnoga života koji mi želi dati i nudi mi vječni život i bivamo poput razmažene djece koja plaču jer nisu dobili nešto što traže, a Bog nam eto nudi nešto što nam nije sad u nekim našim prioritetima niti najvažnije. I mrmljamo. Mrmljamo svaki dan. Mrmljamo tako pristojno, tako pobožno, da, ironično malo rečeno, bi se trebalo diviti tom našem savršenom mrmljanju. Toliko je savršeno da ga čak ni mi ne prepoznajemo kao mrmljanje. I zato nam Isus treba reći, ne mrmljajte među sobom. Ne postavljajte pitanja koje ni sami ne razumijete. Otvori svoje srce. Vjeruj Bogu. Vjeruj Bogu. Vjeruj mojoj riječi. Vjeruj meni. Dao sam život za tebe. Postajem krug za tebe. Nemoj si razbijati glavu kako, na koji način. Vidi li Bog ili ne vidi. Vjeruj. I toliko puta nam Isus govori i progovara ne boj se, samo vjeruj, samo hrabro, samo vjeruj. Pa i onda kada se ostaje bez zemaljskog života, samo vjeruj. Ostajemo često sa svime, a vjeru gubimo. Mi ćemo i moliti bez vjere. Izgovarat ćemo mnoštvo riječi. Možda i neće biti naše mrmljenje, ali vjerujem li? Vjerujem li da je sam Isus prisutan u otajstvo i Vjerujem li da dok se spremam na svaku svetu misu i razmišljam li o tome, da idem na susret s Bogom? Da idem do Boga koji će nahraniti sobom moj život? Gdje su onda moji problemi? Gdje su onda nevolje moga života? Ma što mi tko može? Gospodin je sa mnom, pomoć moja, ja ne strahujem. I kaže dalje biblijski pisac izbunjene gledam dušmane. Tu zapinjemo. I čini mi se nekako da nas ova današnja nedjelja želi tu pokrenuti, želi nas odmaknuti od našeg zemaljskog gledanja, od našeg uskog gledanja i poziva nas da pogledamo ne najprije u širinu nego u dubinu, u dubinu Boga koji staje ispred mene, danas. U dubinu Boga koji mi se daje, koji želi susret sa mnom. I dok mi kao tražimo Boga, zapravo si valja odgovoriti na pitanje tko koga traži. Bog traži mene. Jednostavno zato jer se uvijek traži ono izgubljeno, a izgubljeni smo mi. Bog traži nas. I onda kada i mi kao tražimo njega i kada mi kao njega nalazimo, zapravo je Bog taj koji je tražio mene, i našao me. Neka se ove nedjelje dogodi taj i takav susret ljubavi i vjere. Da prepoznamo u tom kruhu vječni život koji mi se daje. Vječni život koji je daleko važniji. Ne zato što je možda tu pred našim vratima. Sam će Isus reći kraljevstvo je nebesko tu među vama. Taj vječni život živimo već sada. Vječni život je život zajedništva s Bogom, ako to prebacujemo na nekakvu budućnost, bojim se, vjerujte mi, da će nam promaći. Da se neće nikad niti dogoditi, niti u vječnosti. Krenimo živjeti danas, dubinu zajedništva i povjerenja s Bogom. U njegove ruke stavimo svoj život, a On će u naše ruke staviti sebe. Neka nahrani naše srce. Neka u nama živi vječni život. Gospodine Isuse, mi smo gladni. I gladni smo stalno. Gladujemo. Nema čega ne gladujemo. Gladujemo i tebe. No, tražimo te na krivim mjestima. Gladni smo rješenja. Tražimo kriva rješenja. Pokušavamo zemaljskim nahraniti svoje srce i svoju dušu. I nije ni čudo što ostajemo gladni a ti stojiš pred nama s kruhom vječnog života. Ti na svojim rukama držiš, nudiš, daješ nam samoga sebe. Što je to s nama? Što je s tim našim mrmljanjem da jednostavno zaobilazimo taj kruh, da ne marimo, da i dalje ostajemo plakati, da i dalje se nakukavamo, da smo i dalje u svojoj svakidašnjoj jadikovki, da i dalje ostajemo gladni. Valja samo ispružiti ruku i to ne fizičku. Valja ispružiti ruku svoga srca. Valja otvoriti svoje srce i dopustiti ti da uđeš u moj život, da me nahraniš. Biće danas predivan dan. Biće predivna sveta misa, predivna Euharistija ukoliko se dogodi takvo nahranjenje, takvo blagovanje. Taj vječni život ima snagu, ima moć riješiti sve naše probleme premalo isuse i oprosti nam zbog toga tražimo rješenje u tebi u Euharistiji, u snazi tvoje prisutnosti premalo ti vjerujemo pre, previše te prosuđujemo previše te odvagujemo premalo ti vjerujemo oprosti nam želimo ti dopustiti da nas danas mijenjaš da nas danas oblikuješ po svome srcu. Oslobodi nas od mrmljanja, oslobodi nas od nevjere i nahrani nas, Isuse. Nahrani nas vječnim životom, nahrani nas samim sobom. Poštovani gledatelji Laudato televizije, bila je ovo još jedna emisija Razlog nade uranjajući onoga koji je razlog naše nade i dalje ostanite uz program Laudato televizije. Blagoslovljeni bili, hvaljen Isus i Marija.